nećemo ga podržati. Znači, nećemo ga podržati. Sutra je sastanak, ali nećemo podržati, jer to je otimanje i one mrvice slobode hrvatskom narodu, referendumske inicijative, da skupi potpise, nebitno za koju temu. Uopće ne ulazim u je li to lijeva tema ili desna tema, je li to obojena tema. Uopće me nije briga. Ali, moram evo samo reći, ne znam koliko pratite Sabor, ali vjerovatno ne možete pratiti sve zakone, kao što mi koji moramo pratiti tu zakone. Prvo čitanje promjene zakona o referendumu je bilo prije 6 mjeseci. Sad je trebalo doći drugo čitanje. I trebalo je, oni su samo išli u promjenu da će se povećati sa 2 tjedna prikupljanje potpisa na 4 tjedna. I onda je HDZ shvatio da će zapravo doći u probleme, da će neka inicijativa, uzet ćemo ugostitelja, ima ih od Iloka do Dubrovnika, da će se organizirati u svom sindikatu ili u nekom cehu ugostitelja i da će možda uspjeti skupiti neku temu da kažu da se smanji PDV za ugostitelje na 10% i da će to dati na referendum i da će uspjeti skupiti. Oni su se uplašili toga i pokušavaju to da izminiraju promjenom Ustava, da mora izaći 33% birača na referendum, da bi referendum bio valjan. Prema tome, oni to vrlo dobro znaju, i HDZ i SDP, da nikad neće izaći na bilo koju inicijativu, ne znamo čem se radilo, neće izaći 33% građana na referendum i od referenduma nema ništa. Znači, ako bude htjela, primjer Domovinski pokret, o tome razmišlja, da idemo u promjenu izbornog zakona, kako možemo drugačije nego preko referenduma? Znači, oni to sad spriječe, vi ne možete naše ljude, pa to sad vidjelo na izlaznosti u Splitu, ne možete naše ljude istirati da glasaju ili za parlamentarne izbore ili za lokalne izbore, ne možete skupiti više od 30% ljudi da izađe na izbore, a kamo li na neku referendumsku inicijativu? Tu ako nestane, u ti 33%, a to HDZ opet vrlo dobro zna, jedino on to može napraviti uz potporu Katoličke crkve ako je u oporbi. Onda oni možda mogu to skupiti 33% da izađe za neko pitanje. Ako njima to bude pasalo u tom trenutku da budu u oporbi, ako im bude pasalo neko pitanje, da zabiju čavao ispod nokta vlasti koja bi tada bila kad su oni u oporbi. Dakle, dogovor je kluba da nećete pristati na izmjene Ustava o referendumu? Ne, ne. To je oduzimanje hrvatskom narodu jedinog instrumenta koji je mogao imati da bilo što proba promijeniti u ovoj državi, jer nažalost promijeniti u ovoj državi nešto bitno i dobro HDZ i SDP neće. Jer da su htjeli, oni bi to već napravili davnih dana.